I danas, ovog jutra, u 5 sati, Gospa je na brdu ukazanja došla posjetiti svijet. Jelica Marija Pavlović Luneti imala je ukazanje. Za vrijeme ukazanja danas Gospa je gledala. Ja sam preporučila sve nas, sve naše nakane, sve što ono imamo u srcu, ljude koje smo donijeli ovdje s nama. Gospa nas je gledala. Posvjedočila Marija nakon ukazanja. Prema njezinim riječima Gospa je molila duže vrijeme nad svima. Sve prisutne Gospa je gledala s majčinskom nježnošću i mirom. Na poseban način sam Gospu molila da zagovara pred Isusom za mir u našim srcima, obiteljima, čitavom svijetu. Vidjelica je naglasila kako je kraljica mira ponovno molila duže za mir, a potom je sve prisutne blagoslovila znakom križa i otišla u nebo. Vjernici svakoga dana nastavljaju odgovarati na poziv devetnice koje je sama kraljica mira potaknula 16. lipnja. Gospa poziva da se svakog dana, 9 dana zaredom, u 5 sati ujutro okupljamo na brdu ukazanja kako bismo molili krunicu i vapili za mir. Poruka 5. dana snažno ozdvanja. Gospa nas poziva da ostrajemo u molitvi, da nosimo jedni druge duhovno i da njezom zagovoru predamo čitav svijet. 6. dan devetnice je sutra. Podsjećamo na Gospinu poruku koju je dala 91. u siječnju kada je rekla: danas vas kao nikad do sad pozivam na molitvu. Nek vaša molitva bude molitva za mir. Sotona je jak i želi razrušiti ne samo ljudske živote, nego i prirodu i planet na kojem živite. Zato molite da bi se preko molitve zaštitili Božjim blagoslovom mira. Bog me poslao među vas da vas pomognem. Ako hoćete, prihvatite krunicu. Već sama krunica može učiniti čudes u svijetu i vašim životima. Ja vas blagoslavljam i ostajem sama do Božje volje. Hvala vam što nećete iznevjeriti moju prisutnost ovdje. Hvala vam jer vaš odgovor služi dobru i miru. U porukama iz 91. Gospa govori kako nas poziva da se odlučimo za Boga, jer udaljenost od Boga plod je nemira. Bog je mir, što se približimo njemu po molitvi. Gospa govori: ne govorite o miru, nego ga činite. Uistinu, mir je nešto što moramo raditi namjerno s drugima. Uvijek budi mirotvorac među ljudima. Budimo u molitvi jedinstvu s Isusom. Odlučimo i darovati više vremena Bogu koji je darovao nama život. Molimo, obnovimo svoj odnos i ljubav prema Isusu. Gospa govori: neka vaša molitva i bude molitva srcem. Ne želim da pričate o molitvi, nego da molite. Gospa govori u Međugorju. Ne želim da vaš život prođe u priči, nego da djelima slavite Boga. Shvatimo s ozbiljnošću i s ljubavlju ostvarimo ovu poruku u svom životu. Gospa je također istaknula jednu zanimljivost u poruci u Međugorju kada je rekla: mnogo je onih koji misle da puno čine pričajući o porukama, a ne žive ih. A ja vas pozivam na život, na promjenu onoga što je vama negativno, se pretvori u pozitivno život. Slušamo Gospu jer ona nas vodi u nebo. Gospa nas želi podučiti i pomoći da pođemo putem svetosti. Shvatimo u poruku s ozbiljnošću. Molite, čitajte Sveto pismo i živite ga. Molimo za mir, jer u ovom svijetu ugrožen je mir. Obnovimo post i molitvu na ovu nakanu. Shvatimo ozbiljnost stanja. Mnogo
toga što će se dogoditi upravo zavisi od naše molitve. Koliko toga se dogodilo jer smo molili, a koliko toga se nije dogodilo jer nismo molili. Ako te dotakne video, podijeli ga s drugima. Božji blagoslov.